Želimo staviti fokus na riječ ovoga jutra, na stvari koje su jako važne za naš duhovni rast i, i zrelost. I Pavo tamo napominje kako je njegov poziv u odnosu na crkvu da učini svakog čovjeka zrelim u Kristu. Da učini svakog, sjedite slobodno, mislim, vi ste ovdje prvi put, slobodno sjedite. <laughs> ok, krenemo sve iz početka, može. Naša tema danas je zrelost, put kojim se rijeđe ide. Ja vjerujem da ćete ostati iznenađeni s nekim stvarima koje će Bog danas govoriti u naš život i ja me se prije toga pomoli. To će hvala ti za tvoju riječ, hvala ti za tvoje pomazanje. Oće, naša srca su često puta rasuta i naša pažnja je rasuta i doista smo u potrebi da nam daš koncentraciju, da nam daš fokus, da nam daš otvorene uši, da nam daš, Gospod, otvoreno srce da primimo tvoju riječ da tvoja riječ postane nama atraktivna i privlačna, jer smo svjesni toga ono što nam nije privlačno, mi nećemo ostvariti u našem životu. Zato trčimo samo za ono što nam je privlačno. Učini, gospode, učini duše sveti da tvoja riječ i tvoj poziv u našem životu postane doista atraktivan i privlačan. I da se cijelim svojim vremenom, cijelom svojim snagom, čitavom svojim snagom i cijelim svojim bićem, gospode, bacimo u potragu za tvojim pozivom. Da se predamo u potpunosti u tvoje ruke, oče. Po Isusu Kristu ja molim za tu milost ovog jutra da bude prisutna ovdje, oče, jer bez tebe ova služba nema smisla i tvoja riječ neće nikad donest rod. Daj nam svoju milost, oče. Amen. Amen. Znači, Pavao napominje kako je njegov poziv u odnosu na crkvu taj da on učini zrelim svakog čovjeka u Kristu. I možda vi koji ste mlađi u crkvi niste toga toliko niti svjesni da je puno lakše čovjeka dovesti Kristu, a puno teže ga učiniti zrelim u Kristu. To su rekli i veliki duhovni lideri i mi danas isto vidimo čisto statistički kad gledamo da mnogi ljudi u svijetu danas dolaze Kristu, ali rijetki ljudi. Evo, već je počelo uznemiravanje. Rijetki ljudi duhovno rastu. Uh, i da li ste se ikad vi zapitali o smislu vašeg kršćanskog života? Jeste ikad zapitali koji je smisao kršćanskog života? Zašto mi uopće radimo sve ovo što radimo? Gdje mi idemo? Zašto činimo to što činimo? Gdje nas vodi naše duhovno putovanje? Jeste ikad razmišljali o tome? Gdje nas vodi naše duhovno putovanje? Mnogi kršćani uopće ne razmišljaju o tome. Na šta smo mi u stvari pozvani? Recimo, da li smo mi pozvani da se ovdje okupljamo nedeljom? Da, između ostalog smo pozvani da se okupljamo nedjeljom na zajedničke službe kako bi zajedno slavili Boga, da bi zajedno proučavali riječ, da bi se zajedno molili i zajedno slavili. Onda recite da li smo mi pozvani izrađivati neke godišnje programe koji osiguravaju rast crkve? Da, između ostalog smo pozvani praviti kreativne programe, recimo kako podizati lidere i vođe, kako ljude upućivati da služe, kako ljude upućivati da otkri svoje duhovne darove, ali to nisu naši najvažniji i najveći pozivi u životu. Da li smo pozvani evangelizirati? Jesmo. Pozvani smo ljudima dovesti Krista, odnosno ići k ljudima i donesti im Isusa i pripremiti svijet za ponovni Kristov dolazak. Međutim, ni to nije najveći i najvažniji poziv u našim životima. Svi ovi pozivi koje sam sad spomenuo, a ima ih još i više, svi su ti pozivi na aktivnost, razumijete, Ne znam, da pravimo programe, da podižemo lidere, da evangeliziramo, da proučavamo Boži reč, da se okupljamo zajedno. Svi ti pozivi su u sjeni jednog, jedinog, najvećeg i najvažnijeg poziva u našim životima, a to je poziv da. Jeste spremni čuti ovo? Jeste spremni? Ok, to je poziv da postanemo kao Krist. To je poziv da postanemo kao Krist. Rimljani 8.28.29 kaže sljedeće. Bog nas je svojom odlukom pozvao i zabrao i predodredio da postanemo jednaki njegovom sinu. To jest da postanemo kao njegov sin. Drugim riječima, mi uopće nismo pozvani u prvom redu ići negdje i raditi nešto, nego smo u prvom redu pozvani da nešto postanemo. Da postanemo tu unutra, u našoj duši, u našem umu, u našem srcu, u našem identitetu, pozvani smo da postanemo kao On. Otkriću vam jednu tajnu. Riječ kršćanin doslovno znači onaj koji je pomazan da postane kao Krist. Drugim riječ je onaj koji je sposoban da postane kao Krist. Onaj koji u sebi ima snagu da postane kao Krist. Onaj koji želi postati kao Krist. Postavit ću vam sad jedno pitanje. Da li neko zna gdje su Isusove učenike po prvi put nazvali kršćanima? U Antiohiji. Prvi put. Zasko i ne znate. Prvi put su Isusove učenike nazvali kršćanima u Antiohiji. A pogojite zašto ih nazvali kršćanima? Kaže pismo, zato što su u njima prepoznali Isusa. Gledali su te ljude Gledali su Isusove učenike u Antiohiji, povi su isti kao Krist i nazvali su ih po tome kršćanima. Kršćani su oni koji su pomazani da postanu kao Isus, kao Krist. To su slikovito rečeno jakovljeve ljeste, vi koji znate iz starog zajeta, jakovljeve ljeste po kojima se mi uspinjemo i duhovno rastemo. Kasnije ću se vratiti na te ljeste, one su jako, jako važne. A sad me slušajte pažljivo. Antiohijski kršćani su bili važni bili su značajni, bili su neustrašivi, bili su utjecajni. Znate zašto? Jer su gradili svoje živote na pomazanju da postanu kao Krist. S druge strane, korinski kršćani, ne svi, ali većina, su bili utjecajni i važni, ali su gradili svoje živote na ambiciji da postanu uspješni da postanu važni, da se dočepaju nekakve titole ili nekakve pozicije u crkvi. Tako je Korinska crkva, za razliku od Antiohijske, Korinska crkva je bila atraktivna ljudima zbog karizmatskog naboja, zbog obilja darova i zbog velikog broja članova. Vrlo atraktivna i privlačna ljudima. A moralno je bila na rubu katastrofe Gotovo da ne posti grijeh kojim Pavao ne adresira Antiohijska crkva je bila atraktivna I privlačna Jer su ljudi u njoj ličili na Isusa Da li primjećujete razliku? I ovo prvo pitanje Koje vam sad želim postaviti je, Kakva crkva je tebi atraktivna? Kakva crkva tebe privlači? Crkva puna karizmatskog naboja Gdje, ima, gdje postoji obilje darova Gdje postoji velik broj članova ili ti je privlačna crkva u kojoj ljudi sliče na Isusa? To je u konačno... Zašto je to važno? Zato što će to u konačnici srtat našu sudbinu. Mate... U Mateju 7 Isus proročki navješćuje događaj u posljednjim vremenima koji će slikovito odijeliti antiohijske kršćene od korinskih kršćena. I on kaže ovako Mateju 7. U posljednji dan, ja čitam iz mesiđa, tisuće ljudi dotrčat će k meni i hvalit će se. Naš prijevod kaže mnogi će. Da, ali ja bi isto tako volio u ovim stihovima i, sličnim ovakvim pasosima da obratite pozornost na prilošku oznaku za količinu. Mnogi, malo, puno, niko, rijetki, Znači, Isus, zašto je to važno? Zato što Isus nikad nije frizirao stvarnost. Isus nikad nije imao potrebe reći, ej, bilo nas je 200 ako nas je bilo 15. Isus bi rekao, bilo nas je 15. Mi bi rekli, bilo nas je 200 jer smo još opsjednuti brojevima, razumijete. Ako Isus rekao malo, onda znači da će to biti jako mali broj ljudi, odnosno rijetki ljudi. Zato kaže, široka staza, prostran put vodi u propasti. Mnogo ih je koji idu tim putem. Uzak je put koji vodi u život, rijetki su oni koji ga pronalaze znači postavlja se pitanje jesam li ja među mnogima ili sam ja među rijetkima i sad kažu posljednji dan slušajte ovo tisuće ljudi dotrčat će k meni i hvaliti se učitelju učitelju propovjedali smo tvoju riječ prorokovali smo pomoću tvog imena izgonili smo demone svi su pričali o nama znate što ću im ja odgovoriti ne poznajem vas vi niste kao ja ne sličite na mene. Samo ste se koristili mojim imenom kako bi sebe učinili važnim. Zato ne možete stajati pored mene. Wow. Wow. Probajte si predstaviti antiohijsko pomazanje, slikovito rečeno i korensko pomazanje. Da li ja nastojim uspinjati se ljestvama da postajem sličan Kristu ili nastojim učiniti sam sebe važnim zbog onih darova koje mi je Bog dao. Idemo dalje. Kad živimo oslonjeni na pomazanje da postanemo kao Krist, mi ćemo biti općinjeni Isusom. I u svemu ćemo nastati biti kao On i živiti kao On. U svemu. Recimo svaki događaj u našem životu bilo dobar ili loš, svaka situacija u našem životu bilo dobra ili loša, svaka dilema u našem životu uvijek će se lomiti na jednom te istom pitanju. Što bi sad učinio Isus? I ono što bi on učinio će prevagnuti u mom životu. Ono što bi on učinio prevagnut će moje emocije, moje strahove, moje brige, moje potrebe, moje probleme i moju povrijeđenost. I ja ću učiniti ono što bi on učinio. Tako duhovno rastemo. Duhovni rast nas vodi u duhovnu zrelost, a duhovna zrelost se sastoji u tome da mu sve više sličimo. Da mu sve više sličimo. I to je tajna Jakovljevih ljesti po kojima se mi uspinjemo. Jakovljeve ljeste predstavljaju duhovni rast. Razumijete? Duhovni rast. I u tom rastu nam anđeli služe i pomažu. Jer kaže u Svetom pismu da anđeli uzlaze po tim ljestvama i silaze. I ono što se događa da nas anđeli ohrabruju da se uspinjemo po tim ljestvama i sve više postajemo kao Krist. Možda je to razlog zašto rijetki kršćani rijetko viđaju anđele. Jer duhovno ne rastu. Jer se mi uspinjemo na drugim ljestvama. Znate koje su to ljestve? To su ezavljeve ljestve. Jako imamo brata koji se zvao Ezav. A Ezav nije gledao u gospodina i nije bio oslonjen na pomazanje kako bi ispunio svoj poziv prvorodstva, nego je gledao u sebe, bio oslonjen na svoje vještine i sposobnosti kako bi sebe učinio važnim i uspješnim. Za vas koji ne znate, prvorođenci u starom zavetu su ustvari stvari slika Krista koji je prvorođenac u svemu. Znači, onaj koji bi se prvi rodio, on bi bio posvećen Bogu i on bi dobijao dupli blagoslov. To je slika Krista. Posvećen si Bogu i dobijaš dupli blagoslov od svih ostale djece u obitelji, ako si prvi rođen. Tako je Krist prvorođenac u svemu. Ali postoji ovdje poziv prvorođencima da postanu slični onome koji je prvorođenac svakog stvorenja. A to je Krist. I Ezav, umjesto da ispunjava pomazanje prvorodstva, on je bio vješt, kaže pisno da je bio vješt i sposoban lovac, on sebe čini važnim. A to pomazanje prvorodstva je prodo za tanjur čorbe. I mi smo isti takvi kad ne gledamo u gospodina, razumijem? Mi možemo biti vješti sposobni, mi možemo biti karizmatični, Možemo biti atraktivni ljudima, o tome se radi, ali smo duhovno mlitavi. I čak i kad znamo šta bi Isus učinio, učinimo upravo suprotno kao jezav. I, I onda je Bog uzeo i izvago i jednog i drugog i rekao je, slušaj, Jakova volim, Ezava sam omrzno. Jakov će živjeti, kaže prorok obadje prvo poglavlje, od Ezavljeva doma niko neće ostati na životu. Jakov će biti vatra, Ezav će izgorjeti. Vidite gdje nas vode Ezavljeve ljestve. Drugo pitanje kojem želim postaviti i sebi i vama, po kojim ljestvama se mi uspinjemo dok rastemo? Da li se uspinjemo po jakovljevim ljestvama ili se uspinjemo po ezavljevim ljestvama? Budući da jakovljeve ljeste predstavljaju duhovni rast, želim nešto reći o duhovnom rastu. Mi smo pozvani da rastemo. Mi smo pozva, pozvani da se duhovno uspinjemo. Ovo je čisto neki uvod kasnije. u drugom dijelu ću govoriti o stvarima koje su jako važne za svakog od nas, vjerujte mi. Mi smo pozvani da i da sve više postajemo kao Krist, ali nismo pozvani da stagniramo. Razumijete? Mi nismo pozvani da duhovno stagniramo. Nismo pozvani da duhovno stagniramo, a ipak većina nas stagnira duhovno. Recimo, postoje ljudi koji se već godinama nisu maknuli sa mjesta. Jednostavno su prihvatili nekakve mitove o duhovnoj zrelosti, postali su letargični i zaspali su. Evo, ja ću spomenuti neke mitove. Evo, recimo, jedan mit je kad postaneš kršćanin, to je to, nema dalje. Sad si postao kršćanin, to ti je to. Sad si spašen, haleluja, daj sam sebi aplauz i stagniraj dalje. A to nije istina. Tako duhovno ne rastemo, da li razumijete? Kada postanemo kršćani, to je tek početak dugačkog putovanja na kojem smo pozvani da postanemo kao Krist. Drugi, recimo, mit je taj da sa godinama postajemo duhovno zreliji. Sa godinama rastemo. To znači, u prijevodu, što si više godina kršćanin, to si duhovno zreliji. To više ličiš na Isusa. I to bi zaista tako trebalo biti. Što ne? Amen. Što si više godina s Isusom, trebalo bi više ličiti na Isusa. Međutim, to nije slučaj. To nije slučaj uvijek. Zašto? Zato što samo sa godinama ne postajemo zreliji, nego stariji a zreliji postajemo samo ako kroz te godine duhovno rastemo. To jest ako činimo u svakoj životnoj situaciji ono što bi učinio Isus. Jedna njemačka izreka kaže, zrelost dolazi sa godinama, međutim često dođu samo godine. Nema zrelosti, razumijete? Ja sam razmišljao o starosti. Postoji dvije vrste starosti. Postoji starost u kojoj smo sazreli i postoji starost u kojoj smo samo ostarili nemoj samo ostarijeti. To je prazna starost, to je promašena starost, puna starost je zrela starost. Kao što kaže ona izreka, vočka je najsočnija kad je najsvježija, kad je najzrelija, pardon. Najsočnija kad je najzrelija, a tako i s nama ljudima. Treći mit, u dobroj crkvi duhovno rastemo, pa tako bi trebalo biti. Ali to nije uvijek slučaj. Recimo Juda je bio u najboljoj crkvi na svijetu, tri godine je bio s Isusom. Ima li bolje crkve? Ja ne znam da li ima bolje crkve. Ono, fizički si tu, Isus je pored tebe, tri godine jedete zajedno, putujete zajedno, pričate zajedno, znači imaš pristup sinu Božjemu tijelu, pričaš s njim, gledaš u njega i tako dalje. I kroz sve te godine, on u sebi podiže lopova izdajnika. Pa to je nevjerojatno. Onda imate Šimuna Maga, recimo u dijelima apostolske. Nevjerojatan čovjek. Nije se odvajao od Filipa od apostola Filipa, a vi koji ste čitali dijela apostolska, vi znate koja su čudesa tresla ono vrijeme sa Mariju kroz, kroz Filipa, preko njegove službe, preko njegovih evangelizacije. Šimun Ma kad je vidio šta se događa, kad je vidio silu Božju nije se odvajao od Filipa. I umjesto da duhovno raste, on je u sebi podizao vračara i, čovi, i svoju vlastitu ambiciju. Na kraju je toliko po, poblesavio svoje ambicije da je ponudio novac da dobije dar Duha Svetoga. Ja sam jednu stvar shvatio, vjerujte mi. Mi sad svi sjedimo ovdje. Ali da vam kažem jednu stvar. Ko zna šta u nama raste? Ti nikad ne znaš šta u ljudima raste. Ti možeš pet godina čovjeku propovedati kako treba ljubiti. Čovjek se u jednom stotinki sekunde pretvori u zvijer i, i napravi upravo suprotno od onog što je pet godina slušao. Zato što je bitno šta ti u sebi podiže. Da li ti postoješ kao Krist? Iz dana u dan. Da li si sve slični i Kristu? Ako nisi sve slični i Kristu, onda razvijaš antikrista u sebi. Razvijaš idola u sebi. Truliš u svom karakteru. O tome se radi. Ja bih volio da primijetite da je kršćanski život u kojem se mi duhovno ne uspinjemo da postanemo kao Isus je slijepa ulica. Pa makar mi bili i u najboljoj crkvi na svijetu. Poput jude, poput Šimona Maga, ništa ti ne može pomoći. Recimo, imamo primjer di apostol Pavo kori kršćane koji duhovno stagniraju i koji ne rastu svojim poslanicama. Recimo, on kaže u poslanici Hebrejima, on kaže, pa vi biste po vremenu trebali već biti učitelji, zreli ljudi. A vi se ponašate poput djece, neko se je sram što sam vam prisiljen to reći. Pa trebate prerasti tu fazu. Trebali biste početi jesti hranu koja spada na zrele ljude. Zašto? Zato što Bog još ima puno toga za vas. Prestanite biti djeca. Kako je to meni interesantno. Šta će nas odvesti u nova područja? Šta će tebe dovesti do toga da primiš više od Boga? Duhovni rast. Duhovni rast. Želiš iskusiti više, želiš doživjeti više, to znači da želiš rasti. Razumijete, mi moramo duhovno rasti. Zašto je teretana privlačna ljudima? Jeste ikada razmišljati o tom? Jer se žele folirati? Ne. Postoje ljudi koji žele oblikovati svoje tijelo. Žele ga ojačati i žele ga učiniti atraktivnim. I zato se izlažu naporu, fizičkom naporu i vježbaju. Svakodnevno vježbaju ojačavaju svoju muskulu, izgrađuju svoje tijelo. I postoji jedna stvar koju ne možeš zaobići ako želiš stvarno ispravno izgraditi svoje tijelo, bez koje je ne nemoguće u stvari i trenirati, a to je ogledalo. Jeste znali da općenito bez ogledala mi ne možemo živjeti, jer mi ne znamo kako izgledamo sve dok se ne pogledamo ogledalo. Tek kad se pogledaš ogledalo, vidiš kako izgledaš. I sad mnogi od nas misle kad uđu u teretanu i vide kako se bodybuilderi gledaju, Ogledalo da su puni sebe. Neki možda jesu, ali to nije baš slučaj. Gledaju se ogledalo prvenstveno zato da bi tehnički ispravno izvodili vježbu i gledaju se da vide koji mišići im rade i kako se mogu poboljšati u svom vježbanju. Zato se gledaju ogledalo. Zato je teretana privlačna ljudima koji žele izgraditi svoje tijelo. A crkva, kome je crkva privlačna? Crkva je privlačna ljudima koji se žele duhovno izgraditi koji žele ojačati svoj duh, koji se žele ojačati u svojoj psihi. Sad su i nedavno neki od vodećih boraca u, u, svijetu sporta rekli da je crkva u stvari duhovna teretana. I crkva doista je duhovna teretana. Ali mi ne možemo stajati sa labavim duhom u crkvi deset godina. Mi moramo jačati svoj duh. Mi moramo duhovno rasti. Razumijete? Recimo, ja bih volio hodati u ovom tijelu u istom pomazanju i autoritetu u kojem je Isus hodao dok je bio na ovom svijetu. Da bi to postigo, ja moram rasti. A da bi raso, meni treba ogledalo. Ogledalo. Recimo, svi zajedno ogledalo. I znate šta Božja riječ kaže o tom ogledalu? Kaže, evo zašto duhovno ne rastete. Apostol Jakov kaže, Bože riječ je ogledalo i onda ti sad želiš duhovno rast, i znaš u kakvoj si situaciji, otvoriš riječ i riječ ti kaže ne tako, nego onako. Kaže Jakov, ti pogledaš sebe u ogledalo, odmah zaboraviš ono što si vidio i dalje nastaviš živjeti po svom. Tako nikada nećeš duhovno rasti. Pa makar našo 50 ljudi oko sebe koji će ti škakljati uši, neka neka, samo nek se ti ta... Nikada nećeš tako duhovno rasti. Nego ćeš stagnirati. Znate ko je probuđena osoba za mene. Mi stalno pričamo o probuđenju i mi smo u stvari sa stereotipom probuđenja. Mi mislimo da, će, da je probuđenje uh, situacija u kojoj stotine tisuća ljudi počne dolaziti Isusom. A to je samo jedan mali krak probuđenja. Samo jedan mali krak probuđenja. Zašto jedno probuđenje gotovo nije trajalo duže od 5-6 godina? Mase ljudi dođu u Isusu, nakon 5-6 godina sve se raspadne, većina ljudi ode. Ne radi se o tome. Duhovno probuđena osoba je osoba u čijem životu je duhovni rast popularniji od duhovne stagnacije. Ja želim rasti, čovječe. Ej, pastore, ej, lideru, ej, prijatelju, daj mi nešto da rastem. Daj mi neku tvrđu hranu, dosta mi je cuclanja mlijeka. Kako je to važno, važno ovaj, razumijeti? Ok, još imamo... 5-6 minuta pa ćemo napraviti jednu kratku pauzu da popijete kavu i tako dalje. Kako mi rastemo? Postoje tri discipline koje Bog providio u našim životima koje nam omogućuju duhovni rast. Prva je disciplina pisma, druga je disciplina crkve i treća je disciplina srca. O ovim disciplinama je važno znati pod broj jedan da ove discipline predstavljaju jakovljeve ljeste po kojima suspinjemo i duhovno rastemo a pod dva u ovim disciplinama postoji sakriveno pomazanje da postanemo kao krist i mi to pomazanje trebamo otkriti i ući u njega jeste me čuli a to se nikad ne događa bez napetosti bez bola i bez sukoba kad god duhovno rastemo bit će sukoba bit će bola bit će muke i problema ok zato smo i naslovili ovu propovijed put kojim se rjeđe ide jer rijetki ljudi doista duhovno rastu mnogi dolaze u crkvu ali rijetki duhovno rastu rijetki se pomjeraju s mjesta ok prva disciplina na jakovljenim je disciplina pisma sveto pismo božja riječ je božja objava bog nam se objavljuje kroz svoju riječ ok Budući da je riječ iznesena u pisanom obliku, stoji pisano, stoji pisano, pomazanje da ja postanem kao Krist oslobađam tako što ću čitati njegovu riječ. Jer ako je riječ Božja iznesena u, obliku, u pisanom obliku, ja je moram čitati da bi mogu poznati Boga. Amen. Znači, tu ne moraš biti previše pametan da to shvatiš ako sam ja negdje udaljen od tebi napišem ti pismo jedini način da doznaš šta ja mislim i šta ja osjećam i da otvoriš pismo i da ga čitaš i tako mi čitamo ovo pismo ako želimo upoznat ko je bog čitamo pismo ok ako želimo dublje upoznat boga i želimo da njegova riječ uđe u nas po podvosjeklog mača da rastavi duševno duhovnog tako da bi znali razgod šta jeste njegova volja a šta nije ako želimo dublje upoznat boga onda želimo studirati božju riječ Želimo studirati Božju riječ. A ako želimo stajati pored Isusa u posljednji dan, onda želimo vršiti njegovu riječ. Kad nam je ugodno i kad nam je neugodno. Želimo vršiti Božju riječ. Kada nam riječ, ono što nam riječ kaže kad nas to oduševljava i želimo vršiti Božju riječ kad ono što nam riječ kaže kad nas to vrijeđa. Ja želim biti potpuno poslušan njegovoj riječi. To su prve stepenice duhovnog rasta na jakojnjim ljestvama da živimo po riječi, a da ne živimo po emocijama. Reći vam jednu stvar. Mnogi će vam reći, ne, ne možemo živjeti po emocijama, emocije su... Ne, to uopće nije istina. Emocije su jako važne. Emocije su jako važne. Ali nisu važnije od Božje riječi. Kada nas Božja riječ upućuje da postupimo suprotno od onog što mi osjećamo... I mi postupimo po riječi umjesto po emociji. Znate šta će desiti? Ubrzo ćete otkriti sasvim neke nove emocije. Bog će vas nagraditi božanskim emocijama. Kao nagradu za to što ste postupili po njegovoj riječi. A ako snažno nešto osjećamo, a riječ nas upućuje da napravimo suprotno i mi postupimo po emocijama, mi smo emocionalno neodgojeni ljudi. I učimo se da rastemo. Da ne postupamo po emocijama, nego po riječi. Ali vas Bog nikad neće skratiti za emocije, znate. Jeste me čuli? Znači, nećeš ti poslušati šta riječ kaže i umrećeš emocionalno. To kad neko napravi, to, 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 je katastrofa, to nema veze s Biblijom. Bog će nas uvijek nagraju dobrim emocijama. Osjećat ćeš se dobro. I bit ćeš sretan na kraju, jer si tako napravio a ne ono, bit ću mrzovoljni sveta cijeli život. Ono. Znaš, ono, prokleću dan kad me Bog pozvao jer sam morao napraviti ono što on htio, a ja to nikad nisam htio napraviti, ma proklet bio dan kad sam se obratio. A šta ćeš, mora se, da ne biš upakao, moram tako. Mislim, to, to, je katastrofa, to su, to su, temelji totalne psihoze i poremećaja duhovno. Druga disciplina na jako je disciplina crkve. Riječ nas poziva da budemo ponizni jedan s drugim. Recimo da poštujemo one koje je Bog postavio Da nas vode, da nam služe Da nas usmjeravaju Da poštujemo one koji su stariji od nas u vjeri I uopće da poštujemo jedni druge Da bi to mogli ispuniti tu disciplinu Potrebna nam je poniznost A to je ono sa čime mi imamo Ljudi najviše problema Ego Svakom radi ego I to je ja vjerujem jedan od najvećih izazova za nas Biti ponizan Ali reći vam jednu stvar Svaki put kad se ponizimo Mi ličimo na Krista koji se ponizio i kojeg je Bog zato što se ponizio uzvisio na najvišu visinu i da mu posebno jedinca to ime. I isto tako će Bog promovirati svakog čovjeka koji je ponizan u tijelu, koji je ponizan u tim odnosima. Svako koji se uzvisi bit će, a svako koji se ponizi, mi rastemo kad se ponizimo. Ne govorimo mi o poniženju, poniženje je ono što se događa kad se nisi ponizan onda te neko ponizi poniženje je sramota a poniznost je vrlina ok na kraju krajeva crkva nije organizacija crkva je tijelo Kristovo. i onda kaže pavle mnogi ne razabiru tijelo šta to znači mnogi ljudi se ponašaju kao da tijelo ne postoji šta mene briga šta on misli šta mene briga šta on kaže i onda pavle dalje nastavlja i kaže, zato su mnogi bolesni, mnogi su slabi, mnogi umiru, ljudi ne razabiru tijelo, da mi rastemo kroz tijelo. U Kristovom tijelu, a to je crkva, postoji pomazanje da postanemo kao Krist. Neko dođe i kaže ti, nemoj tako nego ovako, tako postaješ kao Krist. Svi su Boži ljudi ovo iskusili. I evo, treća disciplina na jakom je disciplina srca. A ona se postiže predanom redovitom molitvom. Znate, Disciplina srca se nikad ne događa povremenom molitvom, kad mi pukne, kad me uhvati, kad mi malo se emocije rode za molitvu, nego se disciplina srca postiže redovitim prebivanjem u njegovoj prisutnosti. Znači kad mi neko kaže nemam vremena za molitvu, to uopće nije istina. Uopće nije istina. Malo sagledaj sve žive, pa ćeš vidjeti koliko vremena trošiš na neke druge stvari. Ono, i na kraju krajeva, Jakov je ostavio svoju obitelj, ostavio je svoje prijatelje, prešao je preko Rijeke, ostaje sam sa Bogom i tu se hrva u molitvi i nije htio pustiti Boga i tako je Jakov postao Izrael. Vidite kako mi kroz predanu molitvu, molitvu kojoj se hrvamo s Bogom neki puta, postajemo i duhovno rastemo i postajemo ono što Bog želi da mi postajemo. Na kraju krajeva Bog nagrađuje one koji ga traže. Amen. Kaže, zatvori vrata svoje sobe, pomoli mi se u tajnosti i Bog koji te vidi u tajnosti tvoje molitvi, On će te nagraditi. Znači, to su te discipline po kojima mi ostvarujemo duhovni rast. I naš poziv da postanemo kao Krist. A to je poziv iznad svih drugih poziva. Ovako, sad ćemo uzeti jednu kratku pauzu. Zašto mi je to važno? Zato što ove stvari o kojima ću sad govoriti se jako rijetko govori. I ovaj, one uvijek donose onako i sukobe u ljudima i premišljanja. I onda bi ja volio da se mi sad malo odmorimo deset minuta. Ovaj sad dio je puno važni i mislim važno je sve, svakako i postaje temelj, ali, ali ovaj dio je jako važan. I ja bih volio da imamo stvarno full koncentraciju sada. Vjerujem da ćemo prepoznati i sebe i, i mjesto gdje se mi razina na kojoj se trenutno nalazimo. Postoji novozavjetna skica duhovne zrelosti. Novi zavet nam predstavlja tri razine duhovne zrelosti. I njima se apostol, njih opisuje apostol Ivan u svojoj prvoj poslanici. On se obraća dječici, duhovnoj dječici, duhovnim mladićima i duhovnim ocima. I onda kaže dječice, prva su dječica svakako, dječice ovo vam pišem da ne počinite grijeha. Ali ako tko i počini grijeh, imamo zagovornika kod oca Isusa Krista znajte da su vaši grijesi oprošteni zahvaljujući njegovom imenu to su dječica onda kaže mladići pišem vama jer ste jaki jer je u vama riječ božja jer ste pobijedili zloga i onda ide dalje i kaže oci pišem vama jer ste upoznali onoga koji je od početka pa krenut ćemo kroz te tri faze zrelosti dječica mladići i oci, očevi dakle u prvoj fazi nakon što smo duhovno rođeni mi smo dječica i to jesmo, to i jesmo. Kao dječica mi smo nemoćni i potrebni su nam duhovni roditelji kako bi se snašli u duhovnom životu. Ovo mi je bitno da, da si predstavite negdje u, u, u glavi, u našem duhovnom djetinstvu ličimo na dijete Isusa za kojeg brinu njegovi roditelji. Tako kad smo duhovna djeca za nas brinu naši duhovni roditelji, oni nas pod broj jedan odgajaju i podižu u riječi, oni nas paze i upućuju i oni nas štite zbog mnogih emocionalnih izazova i duhovnih napada. Isto se desilo Isusu, roditelji su na neki način su ga odgajali i podizali u pobožnosti, roditelji su ga upućivali i kaže Sveto pismo on im bijaše poslušan i na kraju su ga roditelji i štitili zato što je đavo tražio da ga ubije. Tako i nas, naši duhovni roditelji. Oni nas odgajaju i podižu riječi. Recimo sad kad se neko na novo rodi krst i krsti, postoje duhovni roditelji. Oni te upoznaju sa svetnim pismom, kako čitati riječ, kako tumačiti riječ, kako se moliti, kako se posvećivati i tako dalje. Onda nas upućuju. Upućuju nas, zašto? Zato što često griješimo. Griješimo u postupcima, griješimo u procjenama. Još uvijek nismo dovoljno zreli da znamo Božju riječ, da poznamo Božju riječ. Nismo dovoljno duhovno iskusni i tako dalje. Zbog toga postoje duhovni roditelji. Oni nas također i štite. Zašto? Zato što je duhovno rođenje svake osobe, vjerujte mi burno. burno. S jedne strane postoji Boži blagoslov nad svakim onim koji se ponovno rodi i odlučuje se postati učenikom Isusa Krista, postoji blagoslov. I s druge strane postoji, postoje đavolski napadi, postoje snažni emocionalni izazovi koje džavo može iskoristiti i upotrijebiti protiv nas da nas ubije. Dat ću vam neke primjere. Neko prođe i povrijedite. Ti si još mlad, još si dijete, neko prođe i povrijedite, obuzmete gorčina. I zbog toga što te neko povrijedio, ne želiš više s nikim imati posla, više ne želiš dolaziti u crku. Onda se pojavi duhovni roditelji, ej, oprosti, pomalo, pa ne ide to tako. Oni te upućuju te, upućuju te. Ili recimo padneš u neki grijeh i jednostavno te Uh, uhvatiti onaj osjećaj krivnje da se sad osjećaš nedostajan stati pred Boga. I onda vidiš, nema ga u crkvi, ti ga zoveš, še di si? Ma, ma, ne mogu ja više to. I onda ga pitaš šta je bilo, onda ti kaže, pao sam u to, to i to, meni je takva muka, ja, se ne, ja ne mogu stati pred Boga. I onda postoje duhovni roditelji koji štite tako duhovnu djecu koji ih upućuju. Razumijete, mi kao uh, duhovno djetinstvo obilježavaju padanja i ustajanja. Zato što mi učimo hodati duhovno. I duhovno rastemo kroz naše roditelje. Ok. U drugu fazu zrelosti, u duhovnu mladost, ulazimo tek kada prođemo prvu. Jeste čuli? Znači u fazu duhovne mladosti ulazimo tek kada prođemo prvu fazu. Znači mi ne, ne ulazimo u duhovnu mladost sa godinama. Ne možemo mi nekom u crkvi reći, e, moraš biti najprije pet godina u crkvi i onda postaješ duhovni mladić. Jer to nije istina duhovni mladić postaješ samo ako duhovno prerasteš djetinstvo. A to u prijevodu znači ako odbaciš ono što je djetinje i prihvatiš ono što spada na zrele ljude, postaješ duhovni mladić. Ako ne odbaciš ono što je djetinje, nikad nećeš postati duhovni mladić. Kaže apostol Pavo, sad kad sam zreo, odbacio sam ono što je djetinje. Znači odbacite ono što je djetinje. I sad vi imate u crkvi ljude koji jednostavno se ne žele odljepiti od svog djetinstva, ali žele da ih se tretira u crkvi kao mladiće. Ali nisi mladić. Razumijete? Razumiješ ti mene šta ti ja govorim? Ti si djete, još uvijek nisi mladić. Jer apostol Ivan jasno označava ko je duhovni mladić. Vi ste jaki, sad ste već jaki, sad vi više, više niste slabi, vi ste jaki, u vama je riječ Božja. Vi ste pobjedili zloga. To je dob koja karakterizira duhovnu mladost. U fazi duhovne mladosti ličimo na Isusa koji je ušao u službu i postao atraktivan i poznat ljudima. Ok. Sad pratite ovu kronologiju rasta. Kad sam duhovno dijete, ja gledam u duhovne mladiće i želim postati kao jedan od njih. Oni su za mene pojam. Duhovni mladići, ako sam ja općinjen, Kristom su za mene pojam. Oni su meni atraktivni. Atraktivni su mi zato što su snažni. Atraktivni su mi zato što su radikalni. Atraktivni su zato što su pravedni. Atraktivni su zato što su prezauzeti, stalno su zauzeti osvajanjem za Božje kraljeste. Ja sam oduševljen, želim postati kao jedan od njih. I tako duhovno rastemo. Ja se sjećam kad sam ja postao kršćan, kad sam se obratio, onda su oko mene bili duhovni mladići. I onda bi ja promatrao njihov život, i bio bi ljubomoran, ne ljubomoran u negativnom smislu, htio bi postati kao jedan od njih. Točno se sjećam kad bi neko prošao i povrijedio duhovnog mladića, on bi digao ruku i počeo bi slaviti Boga, uopće se ne bi uhvatio za tu povredu. I onda se desi da mene neko povrijedi. I ja osjetim gorčinu. I pazite sad šta se događa. Ja sam sad ne ljut na tu osobu, nego sam ljut na sebe zašto sam ogorčen. Ja ne želim biti ogorčen. Ja želim biti miran kao što je i on miran. Ja želim duhovno rast. Tako mi rastemo. Gledajući u uzore, u one koji su stariji duhovno od nas, koji su već jaki, u kojima je već reč Božja, ja gledam u njih i želim postati kod njih. Ako ne postoji ta privlačnost, ta kronologija u našoj mi nikad nećemo rast. Razumijete? Umjesto da se povedemo za takvim primjerima, mi se povodimo za budalama u crkvi. A u crkvi ima budala previše koji nikad ne rastu, koji ne samo da se ogorče, nego koji imaju potrebe metastazirati svaki put kad, kad, im se nešto loše desi. Ja želim gledati u uzore, u mladiće koji su jaki, u kojima je riječ božje i koji su pobjedili zloga. Svi znate kad postajemo duhovni mladići da postajemo radikalni, žestoki, pravedni, poduzetni i tako dalje. Ali s druge strane želim ukazati neke stvari. Zato što smo jaki, još uvijek smo u dobroj mjeri oslonjeni na sebe. Umjesto na Boga. Ego nam je poprilično usijan, ali to je jednostavno faza kroz koju moramo proći. Reći vam jednu stvar. Prije nego što stvarno počnemo služiti Isusu, mi moramo proći ego trip. Mi moramo proći ego trip. To je nemoguće da ne prođemo ego trip. To je svojstveno mladosti. Mladi, mladići su ono. Ja sam jak. Mi toga još nismo, kad smo mladi, mi toga nismo svjesni, znate. Mi uopće nismo, mi smo još uvijek u mladenačkoj nesvijesti, mi smo zaneseni. Ja vodim crkvu. Ja vodim kućnu grupu. Ja vodim molitvu. Znači ono, ja, ja, pa ja. Naša crkva je bolja od vaše crkve. Vaša od naše. Ma nema šanse, naša je bolja od vaše. Da li naša je veća? Ma nemoj. Nas još je bilo sto, dođiš tamo bilih dvadeset tri. A nas je bilo 683. Kuješ, misli, kak je glup. Ali dobro, to je to. To je to. A kad Bog kroz tebe iscijeli nekog, wow. Ja se sjećam, e, položi ruke na čovjeka, Boga iscijeli. I sad ti ćeš reći, slava Isusu, to ćemo svi reći. Ali ja se osjećam važan. I ti ne možeš prerast te emocije odmah. Ti si mlad. Ti si važan. Bog je kroz mene iscijelio čovjeka. I sad si ti važan. Ja se sjećam da sam na nekim onako ozbiljnim isjeljenjima čitam Bibliju i prođe onaj stih kada učinite ono što se zapovijedio, recite beskorisne smo sluge, učinili smo samo ono što smo morali učiniti. I sad ja se pravim duhovan i kažem ja, beskoristan sam sluga, učinio sam samo ono što sam morao učiniti, ali ja sam bio daleko od tog osjećaja. Ja sam se osjećao ne, ne nevažan, beskoristan, ma ja sam vrlo važan. Doktor Primarius. Ja revnujem, ja postim, ja molim. E, mene zovu svugdje, znaš. Ja znam, ja propovjedam, ja savjetujem. Ja... Bog mi inače govori jako puno u životu. Tako. To je normalno. Ja se sjećam kad smo mi bili uh, kao duhovni mladići, pastori i apostoli, ali duhovni mladići. I onda bi se našli, jer to su bile apostolske lige, pa onda bi neko drugi osnovao apostolsku ligu, pa se ova sad zove nadapostolska liga i tako, svašta tu ima. I sad se molimo za probuđenje. Molimo se iskreno da Bog da probuđenje, a u stvari znate za šta se molimo? Da raste moja služba, ako sam pastor da raste moja crkva, ako sam apostol da raste moja denominacija, da brojčano raste. Zašto? Zato što je broj jako bitan kad si duhovno mlad naš broj je bitan, publika ti je bitna, aplauzi su ti važni, priznanje ti je važno, tapšanje po ramenu ti je jako važno. Laskanje ti je jako važno kad si duhovni mladić jednostavno. Prem da će sad vjerojatno neki pastori reći, ma ja se ne slažem, znaš da lažeš. Slažeš se, ti slažeš. Mislim, ja to ja znam, ja to jako dobro iz mog iskustva, a mi smo to pričali, tako da jako dobro znaš šta su imamo. U, duhovnoj, u duhovnom djetinstvu nas obilježavaju ustajanje i padanje, jer se učimo hodati. U duhovnoj mladosti nas obilježavaju uspjesi i neuspjesi. To je doba duhovne mladosti. Kada uspjevamo, kad nam ide, puni smo sebe i puni smo Isusa, naravno. Ali kad nam ne ide, onda smo tjeskobni. Onda smo čak i ljuti, tražimo krivca, gorčin smo, neki su čak spremni, ja ću otići u drugu crku, baš me briga. Znate zašto ljudi odlaze u drugu crku? Zato što im je uspjeh važniji od rasta. Jer duhovni rast ne donosi uvijek uspjehe hollywoodske o kojima mi sanjamo. Rast je nešto sasvim drugo. Uspjeh se događa negdje više, negdje manje, negdje se ne dogode nikakvi dramatični uspjesi. Ali kad je duhovni, kad je uspjeh važni od duhovnog rasta, mi ćemo biti u stanju napraviti sve jednostavno. Recimo, ti ovdje radiš neku glupost, dođe lider u korite, zato što je to glupost što radiš, ti se digneš i odeš u drugu crkvu i tamo ti dočekaju sa plauzom da ti kažem, možda ćeš uspjet, ali ovo ti garantiram, nećeš duhovno rast 100%, jer se tako ne raste. Znaš, ne rasteš kada na prepreku se okreneš i ideš negdje drugdje, nego se rasteš kada prepreku koja je pred tobom prevaziđeš, preskočiš ili pobjediš, kako god hoćeš. Ok, evo emocionalnih izazova u ovoj fazi zrelosti. Zato što ja vjerujem da ovdje je većina duhovnih mladića želim govoriti o tome, želim da budete jako pažljivi. Znam da ćete reći misli da ja mislim na nekog drugoga, ali ja ne mislim na nekog drugoga. Ok, emocionalni izazovi su vrlo ozbiljni i trebamo ih stvarno ovaj, biti svjesni kako bi na njih znali odgovoriti na pravi način. Evo nekih izazova, uspoređivanje. Recimo u fazi duhovne mladosti jedan od vrlo snažnih emocionalnih izazova je uspoređivanje. Tko je veći? Sad nećeš ti doći i pitati ej tko je veći. Je tako? Ali ćeš se mjerkati s drugim, šta ne? Ono. Voliš gledat malo kako on, pa ono, ipak sam malo bolji. Ili, joj, gori sam od njega, je, u, on ima više nego ja i tako dalje. Uspoređivanje. Tko je veći, tko je duhovniji, potreba da se dokazemo i tako dalje. Tko ima veću crkvu, onda recimo ja se sjećam, to sam nedavno doživio, i ja sam pohvalio tog jednog mog dobrog prijatelja koji je pastor. On kaže, ja svaku vašu propet slušam. I slušam propet još nekih ljudi. I kaže, i onda ja propovijedam i ono kad sam gledao na YouTube-u, vi imate toliko lajkova, a ja uopće nemam puno lajkova. I sad ću vam nešto reći. Ne smeta meni to što vi imate više lajkova, ja manje. Nego mi smeta to što mi to smeta. Ne želim da me to muči. ja sam samo rekao tom čovjeku, sad ću te reći iskreno moje mišljenje. Ti si na rubu da prerasteš fazu duhovne mladosti. Jer ti to stvarno više ne treba smetati. Tako mi rastemo, razumijete? Drugo, zavist. U. Znate kako se očito je zavist? Kada smo se skupa obratili, ili možda ja malo prije, i e, e, recimo još bolje, ja sam se obratio prije od tebe, ok? I sad skupa smo u crkvi dvije, tri godine i pastor dobije na srcu, jer promatra duhovni rast i kaže, glej, ti si došao dva mjeseca poslije njega, ali Bog ti daje zeleno svjetlo da uđeš i da radiš ovo. A ovog drugog držiš na čekanju onda ovaj drugi dolazi, on je sad lud. Pa ja sam se obratio prije njega, on sad tu služi, ja tu, a šta da ja radim tu? A pa znate zašto je to problem? Mladići su jaki. A kad je neko jak i utakmica je u tijeku, a ti ga držiš na klupi, on ima popriličnih problema. On želi ući i igrati, razumijete? Ali nije uvijek vrijeme da neko igra. I onda ako nemaš povjerenje u svoje neke duhovne lidere, vođe, autoritete, kako god hoćeš, ti imaš problem, ti se uspoređuješ. recimo imate primjer Jošve. Moj se je nešto govorio i sišo je duh i neki su ljudi počeli prorokovati. Još ako je cijelo vrijeme bio s Mojsijem nije niti jednom prorokovao. I kad je Jošva čuo da ovi ljudi prorokuju, a da one prorokuje koji je odmah uz Mojsije, znate što je rekao Mojsiju? Mojsije, oče moj, zabrani im da prorokuju. <laughs> Kaže Mojsije, kako da im ja zabranim da prorokuju? Kad bi barem svi prorokovali mi imamo problem često puta sa zavišću razumijete dalje sukobi mišljenja znači često puta se sukobljavamo raspravljamo se koju pravu koju krivu ono vidiš čak se to znalo događa recimo da se moliš za nekog onda dođe drugi mladić isto pun snage i on se moli sad i onda recimo čovjek doživi iseljenje i stvarno čovjek doživi iseljenje i čovjek ode kući isciljen a ovi dvoje ostanu se svađati kroz koga ga je bog iscijelio da, stvarno. To je nevjerojatno. Umišljenost. Kako sebe vidimo? Znate, to je recimo isto jedna faza koja, ovaj, jedna stvar, emocionalni izazov koji jako karakterizira mlade ljude. I onda imate recimo crkvu u Sardu, crkvu u Laodiceji. sad ne sam ja stavio stihove na, na, face. I onda, interesantne su ove stvari. Ti kažeš, ti kažeš drugi kažu o tebi a ja ti kažem i sad stvarno je to nevjerojatno ako imaš elementarni strah božji ti kažeš živ sam super sam karizmatičan sam ono sve je najbolje a ja ti kažem mrtav si čovječe ne, ej ne možeš vjerovati onako imaš neku umišljenost jednostavno kako sebe vidimo ti kažeš drugi kažu a ja ti kažem mi rastemo samo kada čujemo ono šta on kaže. I zadnja stvar, ima ih još, ali evo, recimo, zadnja stvar je da se uh, puno, puno ljudi u toj dobi duhovne mladosti se boje podložnosti. Boje se podložnosti. Slušajte sad, recimo, kad mi iz djetinstva, duhovnog djetinstva u kojem roditelji brinu za nas, uđemo u mladost, to jest u neku vrstu samostalnosti, mi želimo odriješene ruke, razumijete? Mi želimo biti slobodni. Evo mi sad ništa govoriti jer ja znam šta ja radim. I onda se misli ovako, ako budem podložan pastoru, možda neću uspjeti ili nekom, neću uspjeti ostvariti ono što mi je u srcu. Ja to moram ostvariti! I tako na kraju postoje mnogi mladi ljudi koji su napravili jako puno gluposti u fazi duhovne mladosti, koji su pali, razbili se i napravili opće gluposti i u zajedništvu, ali nemamo sad vremena o tome govoriti. Ono što je David rekao, ja to potpisujem i kažem to zajedno s njim, Bože oprosti mi grijehe moje mladosti i ne spominji ih se David nije mislio samo na pad u preljub, nego je mislio na doba duhovne mladosti, jer u duhovnoj mladosti čovjek revnuje ali napravi jako puno gluposti i kad prerasteš tu mladost i okreneš se iza Bože moj da vam kažem iskreno, koliko ega koliko ega, to je nešto nevjerojatno. Ali si jak, mlad si i misliš ono osvajam svijet za Isusa, koliko tu ima ega. Ok. Duhovna mladost je vatra iscrpljivanja. Dobro slušajte. Na početku ona izgleda atraktivno. Ali ako je s vremenom ne prerastemo, ona nas potroši. Jer nas iscrpljuje. Ljudi se prili kasnije u more, pa ili odustanu, ili počinju jednostavno duhovno stagnirati. Mnogi mladi ljudi koji su dugo vremena mladi, koji nisu prerasli duhovnu mladost, čak su se povukli kao vrlo uspješni ljudi. Jer jednostavno više nisu imali snage stajati na tom mjestu. A radosna vijest je samo ova, da postoji više i dalje. I kad se umorimo, vrijeme je za novi rast. Jer duhovna mladost nije vrh planine. Znate, postoji više i dalje od potrebe za dokazivanjem, postoji više i dalje od jurnjave, postoji više i dalje od naših uspjeha i neuspjeha, od naših trvenja i borbi. Postoji punina zrelosti, a ona se zove u Bibliji očinstvo. I to je ona punina u koju te Bog zove. Tebe, tebe, tebe i mene u očinstvo. Zove nas da postanemo očevi i majke. Očevi i majke. Da prerastemo mladost i da postanemo očevi i majke. Ok. Međutim, to je put kojim se rijeđe ide. Kaže ovako, oci pišem vama jer poznajete onoga koji od početka. Zašto su tako rijetki mladići koji prerastaju svoju mladost i postoji duhovni očevi? E se svi kad o tome. Vi ćete koliko je tu izazova. Evo, recimo, ja ću navesti nekoliko razloga. Prvo, mnogi duhovni mladići nikad ne postanu duhovni očevi jer ne znaju da postoji više od, duhovnih, od duhovne mladosti kako to mislim jednostavno odrasto si u takmičarskoj crkvi koju vodi takmičarski pastor koji nikad nije prerasto mladosti postao duhovni otac i sve što ti vidiš više uspjeha više borbe više uspjeha više, burbe, više uspjeha i to je ono što karakterizira tvoj duhovni život ne vidiš da iza duhovne mladosti postoji rast da postoji više drugi razlog je zato što čak i kada znamo da postoji više generalno ne postoje uzori na koje bi se mogli ugledati. Ne postoji uzori koji te mame, koji te fasciniraju da ti kažeš ja bi želio biti ovakav. Jer nema duhovnih hoće, jako malo ih ima. I šta radiš dalje? Stojiš priljepljen na ezavljevim ljestvama uspjeha i neuspjeha i čvrsto se držiš onoga što si ostvario i ne želiš to pustiti. Jer ako to pustiš, znaš šta će se desiti? Biti ćeš niko i ništa. Kako ti se to čini? Da budiš niko i ništa. I onda ako si nešto malo postigo, drži se čvrsto i ne si s tih ljestvi. Ezavljeve ljestve su ropstvo, a silazak sa tih ljestvi je muka. Zašto? Zamislite ljestve. Gdje ti ne rasteš u pomazanju da postaneš kao krist, nego rasteš u svojoj ambiciji da postaneš važan u crkvi. Sad si na tim ljestvama. I sad odlučiš da siđeš s tih ljestvi. Ok. Oni koji su iznad tebe, oni te gledaju od gore, ili te žale, ili te kore. Šta sad si laziš dole, pa to ti ne ospije, pa ti kad siđeš dole, gotovo je, ti znači si prestao duhovno rast. A oni koji su ispod tebe, oni slave tvoj pad. Jer sad kad ti siđeš, on će se moći popest više. To su vam ezavljave u crkvi. I kad čitate, recimo, i po fejsu, i po internetu, kada neki Boži sluga padne, onda čitate barem jedno 70% ljudi slavi njegov pad. E, vidiš kako je pao. <laughs> pao je, da. Pa... I priča je o tome kao umjesto da, da, plaću, umjesto da mole, umjesto da se prospu pred Boga, ono, malte ne, haleluja, pao je, šta sam rekao? pa šta si ti, čao? Šta si ti? Magare. Kad tako misliš i tako govori. Pa to je katastrofa. To samo pokazuje koliko je bolesno to kršćanstvo koje oni žive, kršćanstvo uspjeha i neuspjeha. Ezavljeve ljeste, to je katastrofa. Ja sam upoznao ljude koji su izašli iz takmičarskih crkvi, znate. Upoznao sam dobar broj ljudi koji su izašli iz takmičarskih crkvi. Na početku kad su izašli su doživjeli da su pali i da više ništa ne vrijede, ali uskoro ih je Bog prosvjetljio i doživjeli su da su tek sad slobodni, da sad mogu duhovno rasti. Jer rezavljeve ljestve nisu ljestve na koje nas je Bog pozvao da se po njima uspinjemo. Ok, zato su uzori jako važni, razumite, oni su živuća reklama koja nas mami. Još jedna, recimo, stvar, kad ti nemaš uzore, ti ne znaš kakav trebaš postati. Jer mi se inače oblikujemo prema uzorima. I sad ti nađeš nekog uzora u crkvi i oblikuješ se prema njemu. A nisi svjestan da tvoji uzori postoji tvoje ljestve u stvari, po kojima se spinješ. Daću vam primjer. Ako moj uzor postane čovjek koji je bolji od mene, bolji od mene, koji je uspješniji od mene, koji je više toga postigao od mene i koji je bolje pozicioniran u crkvi od mene, ja ću se naći na izavljevim ljestvama na kraju. A ako moj uzor postanu ljudi koji bolje poznaju oca od mene, onda ću se naći na jakovljevim mjestima Sada, na kojim ljestvama se mi nalazimo? Imate Antiohiju i Korint. Ova prva, recimo, ono, ako, ako je moj duhovni otac, onaj koji je bolje pozicioniran od mene, onaj koji je više uspjeha postigao od mene, onda se ja razvijam po korinskom modelu, razumijete? Ali ako je moj model i uzor onaj koji poznaje oca bolje od mene, onda se razvijam prema antiohijskom modelu. A temeljna crta očinske zrelosti je šta? Poznavanje oca. Oci, pišem vama jer poznajete onoga koji je od početka. Slušajte me jako pažljivo. Očevi, nisu oni koji su bolji od vas i uspješniji od vas. Bill Gates je uspješniji od vas. Pa nije on naš duhovni otac. Ne molimo se Bill Gates, je li tako? Bilo koliko je uspješniji od nas nije duhovni otac. Duhovni otac je onaj koji poznaje oca bolje od nas. Kako je to važno? Kako su to duboke stvari? I sad dok ti gledaš u te očeve, ti si privučen tim očevima. Ne njihovom bukom, baš naprotiv. Što si više otac, to manje bučiš. Fasciniran si njihovom suzdržanošću. Fasciniran se njihovom spremnošću da nose bol. Fasciniran se njihovom spremnošću da trpe i da usprkos tome što su povrijeđeni slave umjesto da mrmljaju. Fasciniran si kad vidiš da on sebe povlači da bi drugom dao prednost. Kad kaže, ajde ti, slobodno. Neka ja, pusti, ajde ti. Ajde ti, idi ti. Fasciniran si. Fasciniran si recimo kad vidiš da on u drugim kršćanima prepoznaje Krista, a ne demona ono? kad imaš problem da mnogi kršćani u, u kršćanima iz druge crkve vide više demone nego u kršćane jer mi smo bolji od njih a kad vidiš očeve oni su potpuno iznad toga i onda kažeš ja želim biti takav i sad imate opet istu kronologiju kao djeca gledamo u mladiće jer smo fascinirani njihovom snagom želimo postati kao jedni od njih a kao mladići trebamo gledati u očeve koji poznaju oca bolje od nas i željeti postati kao jedan od njih sad u našoj regiji mi smo većina nas smo odrastali bez očeva duhovni ovo želim reći postojali su jako dobri ljudi na pozicijama ali to je daleko od očinstva razumijete očinstvo je puno više od toga treći razlog zašto ljudi ne postaju očevi su zato što ne žele platiti cijenu jer očinstvo je trnova kruna znate a trnova kruna nije popularna kruna Očinstvo se ne događa na pozornici, na steđu, pod reflektorima, sa aplauzima, masom ljudi. Očinstvo se događa daleko od reflektora. I nešto ću samo reći o tome, tako čisto da imate tu sliku očinstva. Vratit ćemo se na tu krunu, trnovu krunu. Zašto je očinstvo važno? Zato što se u očinstvu dovršava Božje dijelo u našim životima na zemlji. Tek u fazi duhovnog očinstva mi ličimo na Krista. Prije toga mi podsjećamo na Krista, ali tek u fazi očinstva mi ličimo na Krista. I zato je Bog ono najbolje u našim životima pustio za kraj. Najbolje u tvom životu Bog je pustio za kraj. Jer ako duhovno rasteš, tek pred kraj stvarno ličiš na Isusa. Nemojte se sad neki žuriti da što prije stignete na kraj vratite svoj put. Mi to iščitavamo iz duhovnih, od duhov, iz života svih duhovnih očeva, počeš od Abrahama, pa Jakova, pa Davida, pa sve do apostola, a oni koji znaju povijest Crkve, oni znaju da se taj trend nastavlja sve do danas. Mile je, mislim zadnji put kada je govorio rekao da Bog uživa činiti najveće stvari u našim životima sa ničim u našim rukama u stvarnosti Bog uživa učiniti najveće stvari u životima ljudi kad oni više u sebi nemaju snage da to sami postignu. I onda Bog čini najveće stvari u njihovim životima. Primijetite ovo. Očeve uopće ne definiraju burna događanja. Očeve ne definira potreba za dokazivanje. Očeve ne definira koju pravu, koju krivu. Očeve ne definiraju uspjesi i neuspjesi, već poznavanje oca. Otac je središnja osoba u Bibliji. To mnogi ne zna. Da čak Krist je došao da nas dovede, znate gdje? Ocu. Otac je središnja osoba u Bibliji. Otac je najatraktivnija osoba u Bibliji. Otac je središnja osoba u Isusovom životu i otac je najatraktivnija osoba u Isusovom životu. Toliko atraktivna da Isus rekao, ej, znaš šta ja činim? Samo ono što vidim da on čini. Ja njega gledam, ja sam fasciniran, ja to isto činim. A znate šta ja govorim? Ja slušam šta on govori i ja to isto govorim jer to su najljepše stvari koje možete reći jedni drugima. On je bio fasciniran ocem I sad u punini njegove zrelosti. Jeste znali da je Isus ušao u puninu zrelosti? Niste jel da znali, mislite da Isus bio dovršen proizvod. Ne, Isus nije bio dovršen proizvod. Isus je bio dijete za kojeg su brinuli njegovi roditelji. Ko zna da li su piški ugače ili ne? Bio je dijete, Isus se rodio kao dijete, brinuli su njegovi roditelji za njega. Vrlo značajno. Dalje, kaže da je on sa rastu u milosti i mudrosti pred Bogom i pred ljudima. I dalje u Hebrejima 5 kaže da je on ušao u puninu zrelosti. I premda je bio sin, kaže iskustveno je naučio biti poslušan kroz ono što je pretrpio i tako je postao potpuno zreo. Šta je to pretrpio da bi bio potpuno poslušan? S tim ćemo i završiti. Znate kad se dogodila punina u istom životu. U ovom trenutku kada se sve u njegovom životu svelo na jedno pitanje, što bi sad učinio otac i onda bi to učinio i on. A znate kak, kad mi ulazimo u puninu zrelosti? Kad se sve u našem životu svede na jedno pitanje, šta bi sad učinio Isus i onda to učinimo i mi. I to mi je slika čovjeka koji stoji sa isukanim dvosjeklim mačem, Dvosikli mač čini šta? Dvosikli mač je Božja riječ u Bibliji. A ona čini šta? Rastavlja ono što je dušeno od ono što je duhovno. Ja ću vam to prevesti na jednostavni jezik da bolje razumijete. Duhovno zreli ljudi su oni koji su isukali dvosikli mač koji u njihovim životima rastavlja ono što oni žele od onog što Bog kaže u svojoj riječi. I oni učine onako kako Bog kaže u svojoj riječi. To su duhovno zreli ljudi. Svi oni koji su spremni stajati s tim mačem. Gle, ja bih želio ovo, tako bi to želio. A tvoja riječ kaže ovo, ja ću činiti kako kaže tvoja riječ. To su duhovno zreli. Ako nisi spreman stajati s tim mačem, još uvijek nisi duhovno zrela osoba. I to je ta trnova kruna. Zašto? Zato što to boli. Pa nije to svaki put ugodno. E, Bože, zašto želiš to? Zašto ne želiš ovo? Bože, za... patiš zbog toga. Isus je patio zbog poslušnosti. Isus je bio mlad. Isus je bio čovjek. Isus je imao isto određene kušnje. Kaže u svetom pismu da je kušan u svemu kao i mi. Znači da je patio kad je odlučio da postupi onakako otac želi, a ne onakako on želi. Jako bitno. I to je trnova kruna. A trnovu krunu će nositi samo onaj koji vjeruje da će poslije smrti dobiti zlatnu krunu. Jer trnova prethodi zlatnoj. Mnogi ljudi koji danas nose zlatnu krunu, koji su obožavani od, od auditorije i tako dalje, pitanje, ja neću ulaziti, baš me briga, kako će oni krunu jednog dana nositi. Ali ljudi sigurno koji ovdje nose trnovu krunu, jednog dana će primiti zlatnu krunu. To je pravo očinstvo. Ok, ja ću vam sad pokušati prikazati očinstvo na brzinu kroz tri osobe u nadi da će vam očinstvo postati atraktivno. To mi je jedina želja. Da očinstvo postane atraktivno, da poželite postati očevi majke. Ok, prva osoba je Krist. U Gecemanskom vrtu, u vrijeme kad su ga svi napustili, u vrijeme najveće agonije, pod najvećim pritiskom koji možete zamisliti, usprko svakoj tjeskobi, Isus stoji sa tim dvosikli, mačem u svojim rukama. I kaže ovako, oče, ja bih želio ako je ikako moguće da me mimo iđe ovaj kaleš. ali neka ne bude kako ja želim, nego neka bude kako ti želiš. I ovo se ponovilo tri puta i svaki put u njegovom životu pobjeđuje mač Božje riječi. Neka bude kako ti kažeš, a ne kako ja želim. To su pritisci koje mi vjerojatno ne možemo ni zamisliti. Ali kada u takvim pritiscima, u najvećim životnim agonijama možemo izvajati mač i reći ja bi želio da se ovo ne događa, al neka bude volja tvoja. Ja bih želio da tamo ne idem, al neka bude volja tvoja. Ja bih želio da ovo ne moram učiniti, ali neka bude volja tvoja, učinit ću kako ti želiš. To je taj dvosikli mač. Druga osoba je apostol Petar. Isus je pratio apostola Petra u njegovom duhovnom rastu i u jednom trenutku poslije uskrsnuća Isus mu je prorokovao nešto što će Petra zadesiti u njegovoj starosti. I kaže ovako, Zaista kažem ti, Petre, dok si bio mlađi, slučite sad doba duhovne mladosti, opasivao si se i išao si tamo kamo si ti htio. A kad budeš ostario, raširit ćeš svoje ruke, drugi će te opasivati i voditi kamo ti ne bi htio. I šta se događa? Petar je mlad, lud, pun sebe, pun službe, pun osvajanja, pun svega, i možda čak i ne razumije te riječi koje mu se govori. Međutim, pred kraj života Petar se našao u Rimu i nastala su progonstva, izbila su progonstva i Petar je uspio pobjeći iz Rima. Međutim, na izlazu iz Rima ukazao mu se Isus. I rekao, vrati se nazad u Rim i tamo ćeš položiti život za moje ime. I Petar se vratio nazad u Rim i tamo su ga razapeli, već kao što i znate, barem po tradiciji. E sad slušajte ovo. Naše poimanje zrelosti je u temelju pogrešno. Jer mi mislimo ovako. Kad si duhovno dijete, si nemoćan i trebaš roditelje. To je istina. Amen. Je li tako? Svi trebamo duhovne roditelje. Onda iz djetinstva postaješ mladić, sad iz nemoći ulaziš u samostalnost. Sad si već jak. A kad uđeš u puninu zrelosti, onda ti iz te samostalnosti uđeš da postaneš apsolutni vladar nad svim i poučavaš druge to je, to je neka progresivnost kako bi mi vidjeli zrelost znači kad si dijete ovisiš o roditeljima kad si mlad poprilično si samostalan i tvrdoglav ali kad dostariš, onda jednostavno evo ti sad sve ti si sad nasljednik sad ti možeš vladati nad svim i poučavaj druge i tako dalje ali isus to vidi drugačije isus kaže kad si mla, kad si dijete ovisiš o roditeljima to je istina kad si duhovno mlad, si samostalan. Ali kad ulaziš u puninu zrelosti i samostalnosti, ne ideš u apsolutnu vlast nad svim, nego iz samostalnosti se opet vraćaš u nemoć. A ta nemoć ovdje znači potpuno ovisnost o meni. I to je očinstvo. Zato očinstvo nije popularno. Znaš ono, raširit ćeš svoje ruke. Probajte raširit ruke i onda šta možete držati u rukama kada imate raširene ruke? Ništa. Razapeli ste svoje tijelo, a to se događa tek kasnije, kada shvatiš da ništa u životu nema vrijednost osim onoga što Bog stavlja u naše ruke. I sad ja ću vam pročiti jednu misao koja je meni fantastična. Kaže ovako, starost je razdoblje života najsličnije djetinstvo. Nikakvo čudo što se starci i djeca najbolje razumiju. Kao što dijete izlazi iz nemoći i ulazi u samostalnost, tako starci i samostalnosti ulaze u nemoć. Starost i djetinstvo su dvije nemoći koje se susreću, zato su one najviše okrenute Bogu. Starci i djeca. I sad, što nije interesantno kad Isus kaže, ako ne postanete, a kome on to govori? Odraslim ljudima. Zamisli, odraslim ljudima kaže, ako ne postanete kao mali, pa kako ću sad? Da se vratiš ono istu nemoć u kojoj si bio, samo sad ovisiš o meni. To je prava duhovna starost, to je pravo duhovno očinstvo. Ljudi, raširite svoje ruke jer je sve u Božim rukama. A treća osoba, meni naravno najmilija osoba, je apostol Pavao. On je u svom duhovnom ditinstvu nestao 14 godina, ne znamo gdje je bio. Zatim ulazi u službu i se sad ovo, predstavlja se kao apostol Pavo. Pavo, apostol Isusa Krista piše posljednice. To ste čitali, jesti? Kasnije, kaže Pavo sluga Isusa Krista i onda piše posljednice. Na kraju, kaže Pavo starac i rob Isusa Krista. I piše posljednice. Primjećujete ovo. Pavo apostol. Ja sam apostol. Ja sam nad apostol, Ja molim, ja ovo, ja ono. Sad već Pavo sluga Isusa Krista. A pred kraj života kaže Pavao, starac i sužanj odnosno rob Isusa Krista. Rećem samo jednu stvar, u punini zrelosti ti želiš biti rob njegove volje. Ti želiš biti rob njegove volje. A rob nema vlastitu volju, rob sav pripada svom gospodaru i živi samo zato da bi ispunio njegovu volju. To su jednostavno, to je smisao njegovog života. Evo tu Četiri stvari o sužanstvu. Prvo, sužanstvo je svezano za tuđu volju. Znate kako Biblja naziva sve, svezano za Božju volju? Slobodom. Slobodom. Kaže, ja sam slobodan, ja sam sužan, Kristo je volja, ja sam slobodan. E sad, kaže Pavo u dijelima 2021, ću vam primjer. Sad, evo, svezan u duhu putujem u Jeruzalemu. Ne znam šta će me tamo zadesiti, jedino što znam da me čekaju okovi patnje. I sad ljudi oko Pavla su osjećali nevolju u zraku. I onda se tu još pojavio neki prorok Agab koji je uzao opasač od Pavla, svezao sebi ruke i noge i rekao, ovako kaže Duh Sveti, ovo će napraviti s čovjekom čije ovo pas. I sad kad su ovi vidjeli i shvatili da apostola Pavla tamo čekaju okovi i moguća smrt, počeli su odgovarati apostola Pavla da idu u Jeruzalem. Ne ići tamo, pa si lud, pa šta ti je, pa ne. Kaže, svi smo navalili na njega. I Pavle kaže na to, što to činite i zašto mi mekšate srce? Ja sam spreman ne samo biti u okovima, nego i umrijeti u Jeruzalemu za ime gospodina Isusa. Kako ga nismo mogli odgovoriti, odustali smo i rekli smo, neka bude volja Božja. Ja svezan u duhu idem u Jeruzalem. Da vidite, kad ste u punini zrelosti, vi živite iz svezanosti. Ti si svezan. A primijetit ćete da mnogi od nas još uopće nismo svezani, ili tako? Razvezani smo mi. Mislim, svezani smo mi u emocijama, ali ono, čim iskrsne moja prilika, odvežem ja sebe lako. Obavim ja svoje, pa se vratim u svezanost. Ma nema tu više, ono. Znate, mi brzo obavimo svoje. Kad kaže Isus, na kraju kad sve učinite, recite, beskoristan sam sluga, učinio sam samo ono što sam morao učiniti. Koju biste vi riječ ovdje pocrtali? U ovom duhu kojem govorimo ne beskoristan, nego moram. Učinio sam samo ono što sam morao učiniti. To je svezanost, razumijete? Jednostavno, ja drugčije nisam mogao. Ja sam svezan, ja to moram napraviti. Postoje stvari koje želite napraviti i ne želite napraviti. I postoje stvari za koje ste svezani koje morate napraviti. I to je duhovna zrelost. Recimo, nisu oni jedini to iskusili, drugi su iskusili. Evo, recimo, vi koji ste čitali o Luteru, Martinu Luteru i, i reformaciji koja je nasla u 16. stoljeću. Kad ga je čitav, čitava srednjovjekovna čovječe armija okružila i kad su mu prijetili da će gubiti svašta nešto, znate što je rekao? Moja savjest je zarobljenik Božje riječi. Evo me tu stojim, drugačije ne mogu, tako mi Bog pomogao. I ne možeš drugačije. To je jednostavno, to je to, puf, i gotovo. I mnogi drugi su davali slične izjave. Druga stvar, sužanstvo je duhovna dobina koja dolazi s godinama. To je istina. Ne možeš ti doći do ovih stvari u pet godina, čak niti u dvadeset godina, iskreno. Ja uopće ne vjerujem da sam ja došao do ovih stvari. Ali to je postala moja obsesija. Želim ući u očinstvo. Razumijete? C. Treća stvar, sužanstvo je duhovnost slabost, a ne snage, zato nije popularno. Kaže apostol Pavo, ne mogu ja vama sad to objasniti. Mislim, ja do nekle kužim, ja ne znam da li to neki ljudi stano razumiju ili ne. On kaže ovako, on kaže neku, to je ludost. Kad god sam slab, onda sam jak. Tako da ti vidiš da je sužanstvo duhovnost slabosti, a ne snage. Druga Korinčin ima 12. Tu govori o tim stvarima. Recimo, ja se sjećam kad smo mi upoznali neke duhovne očeve. Evo recimo, jedan od tih duhovnih ja ih neću imenovati, bio je tu prije 20 godina, ja mislim, u Puli. Ja sam bio mlad, ono, ej, nabijen ko šiba, ono. Idemo, osvojit ćemo svijet. I sad taj duhovni otac je došao i mi smo nešto pričali na ferijalnom, smo sjedli, nikad neću zaboraviti. I ja ga pitam par pitanja, ono, ali ono, iz moje vatrene mladosti. I čovjek meni nešto odgovori tako smireno, opušteno, i jednostavno, prejednostavno, ja sam pogledao, neven koja sam rekao, čovječe, nema me krivo shvatiti, meni je ovaj čovjek izgleda kao da je glup. Ja uopće ono, neku, evo, ozbiljno vam ljudi kažu, ono, kao da je glup, ono, kao da ništa ne zna. Ono, kao nešto su ga hvalili, pa ovaj čovjek ništa ne zna. A on je bio u nekoj tišini. A to je bila tišina koja je prethodila oluji. luji. Kad smo mi došli na službu, kad je taj čovjek otvorio usta, je to počelo izlaziti van ja se ne sjećam da smo imali tako dobro pomazanje kao s tim čovjekom nekoliko puta Ali izgledao mi je jako glup to su ti očevi oni su slabi oni znaš ne, neće ti oni reći nešto atraktivno da će ti sad oduševljet ali oni, oni su u tišini koja nosi oluju kako je rekao smith Wiglesford. puno tebe malo boga amen malo tebe puno boga a kad tebe više nema, Bog je sve. A treba doći do tuda, znate ono. Recimo, ovaj... Kad smo bili na konferenciji od Derek Princa, to je meni isto bilo svjedočanstvo. Ja Derek Princa prevolim, ne da ga volim, prevolim. On mi je neki onako uzor bio u životu jer sam se na novo rodio čito njegove knjige i stvarno sam se usredotočio na riječ baš upravo zbog tih ovaj, njegovih učenja. Ovaj, I onda sam ga, ono, imao priliku upoznati. Tako smo mi došli na konferenciju, ja sam jedva čekao da on sad nešto govori i, i doživio sam par razočarenja. Ona uh, božanska razmjena na križu. Pa to sam čitao 200 miliona puta, ljudi. Razumijete? Znam je napamet, Sad je znao u pol noći ja stalno je znam napame. A nisam je sad čitao zadnjih deset godina, znam sve napamet. Božanska razmjena na križu, Isus je bio kažen da bi nama bilo prošlo, Isus bio ovaj, ranjen da bi mi bili sjeljeni, isi je bio učinjen siromah, ma sve, sve, 200 milijuna puta sam to čitao. I prvo razočarenje mi je bilo kad smo došli na tu konferenciju, a mi se sad ću ču dereka čut nešto fantastično. Večerašnja tema je božanska razmjena na križu. Pa je, pa kud baš, pa to znam na pamete, Na pamet. Pa sad si me zavrnuo, to je u Tursku da bi čuo ono što mi milijuna puta sam. Prvo je lego na svoje lice, ovako, s raširenim rukama, 45 minuta se nije pomaknuo. Ko mrtav? Mi smo svi meškoljili tamo, ono, kičma te boli, ono, češemo se svi, ono, pa 45 minuta, nije to malo. Tišina! Tišina! Šta sad, ono, neki su kao pokušali leći, već se dižu nakon četiri i pol minute ljudi, ono, dižu se pa sjednu, pa neki gledaju, pa šapću, pa... Nakon pet minuta on je dao znake neke kao, jer je već stari i sad su ljudi skoknuli, digli su ga, on je stao na propedonicu, tako je počelo. Izađi van. Izađi van. U imenu se čovječe, kad je ti počeo bacati stolice od crkve, to podivljalo tamo. On je mirno samo, rekao sam ti van i demon izađe van. I sad kreće propojen. Ja ono, ajde, rekao, stano, evo, ovo leženje se isplatilo. Haleluja. Sve bio sad, već sam bio zadivljen. Ovo si mi otplatio dug. A sad propovjed, katastrofer, to znam na Kad je on počeo propovjedat, znači ja u životu dublju propovjed nisam čuo. Najiskrenije. Znači ono, zamislite čovjeka, samo ovo, koji je učitelj, on nema hiljade propovjedi, on ima jedan izvjestan broj propovedi koje vrti i non-stop poučava crkvu. On je tu proped sam propovjedao milijune puta. I kad nakon milijun puta, ja nakon tri puta kad bi propovijedao ja više ne bi imao entuzijazam, ja bi ga potrošio. Već sam to rekao i potrošio sam to. Znači, toliko puta, on stane i kaže ovako. Isus, prva razmjena Isus je bio kažnjen da bi nama bilo prošnje. Isus je bio kažnjen da bi nama. Ej, čovjek se guši u suzama pet minuta da bi nama bilo oprošteno. Čovječe, kako sam se ja posramio. Ej. Ja dublju poruku nisam u životu čuo. Ono. Razumijete, nije sve u vikanju, u dreci. Postoji nešto u onom autoritetu koji dolazi iz dubine, koji dolazi iz tišine. Onda sam ga htio fascinirati došao sam kod njega, rekao sam mu, ja vjerujem da imam dar razlikovanja duha, jer sam ja tad funkcionirao full. Stvarno sam znao vi čovjeka, zna odmah šta je. Baš ono ko, mas... ja vjerujem da to ima, u stvari sam došao njega informirati da on se malo zadivi kako ja to imam. Ono. Pogledao me i samo rekao, pa šta čekaš? Idi i čini. Umjesto da on čini, on je podigo mene još tamo neke ljude da mi idemo to činiti. Ali to ti je otac, nema on potrebe sad on nešto tu. Idi pa čim vidi on da su mi mladi, ono na lancu, ono režimo, čovječ, samo da nas se pusti da pobijemo sve demone tamo. I one koji imaju i one koji ih nemaju. Kožiš. Sve pobaca cijelu crku van. Kad si mlad nisi normalan, stvarno. Ok. Ovaj. I ja mislim da je to i zadnja stvar. Sožanstvo i raspadanje vanjskog svijeta, koje donosi ogromnu unutarnju obnovu. To vam je mi ta duhovnost očinska. Znate kad vam se u životu sve raspada u vanjskom svijetu i sad vi ste mladići, kako vi reagirate? A raspadate se i vi. Vi ste ludi, mi smo ludi. Kad nam se raspada vanjski svijet ajme majko mi, pa Bog me napustio. A ovdje upravo se događa nešto suprotno. Očevi kad vide da se raspada vanjski svijet oni se obnavljaju iznutra. Oni su jednostavno ne uništivi. A to je ta faza koju nas Bog zove. Ono. Djetinstvo je plamičak koji roditelji raspiruju požar. Mladost je vatra iz A zrelost je očinstvo, to je zrelost je grm koji gori, a ne izgara. Jer Bog gori u njemu i kroz njega. O to vam je interesantno tamo. Šta sam zadnje rekao? Zrelost je grm koji gori, a ne izgare. Kad dođeš do toga da goriš, a uopće ne izgaraš, jer Bog gori u tebi i kroz tebe, to je punina zrelosti. U mladosti se mi trošimo, ko je veći, ko je manji, ko je bolji, ko je gori, ko vodi, ko... a on vodi, onda neću doći. Slušajte, ovo vrhunac gluposti. Ko skuplja prilog? Pero. Onda neće dati ništa. To je nevjerojatno. To je nevjerojatno koliko su mi ljudi ludi, ej. Ali onda ode kod Janka i kaže, ej, zato što ti skupljaš, evo tebi, ovaj, a znaš, zadnji put nisam dao jer je bio pero, njemu ne dam nikad. Ko sutra vodi molitvu? Janko, 35 ljudi. Prek sutra Marko, 128 ljudi, kuviš. Jer niko neće doći kad vodi ovaj. I sad ovo je lud, ej, meni niko ne dolazi, on dolazi. Sad se već gleda, pa, ej, kad ta vatra iscrpljivanja nestane, kad ode, kad to pregoriš jedan put i uđeš u ono mirnoću očinstva, pa nema ljepše stvari. Ja kažem, očinstvo je tako atraktivno. I sad kaže apostol Pavo, evo pri kraju smo još samo par misli, zaklinjem vas da živite dostojno Božijeg poziva kojim ste pozvani. A šta smo to pozvani? Da postanemo kao Krist. To je naš cilj. Ne da imam veliku crkvu, Slušajte me ozbiljno, možemo imati veliku crku. Ja nisam protiv velike crkve, ja hoću veliku crkvu. Ja, zašto? Želim da se svi spase. Briga me da li ćemo veliku ili a Briga me da li ćemo uspjeti u ljudskim moćima ili nećemo, jer nismo pozvani biti uspješni, pozvani smo biti poslušni. Možda će sutra Bog nekom reći, želim da položiš svoj život za mene. Ali kako ću onda evangelizirati? Ja želim sasvim nešto. Božji putevi su drugačiji od naših puteva. Ja sam mislio sad kad uđemo u službu, kad mi krenu kao crkva vjerujte, probuđenje za par mjeseci, čak su mi ljudi dolaze. Kad sam to vidio da ste startali crkvu, rekao sam sebi, gotovo pula je spašena. Malo sutra. Malo sutra, prijatelji. Ima tu posla. Naš koliko? Naš koliko? A to su ti mladinački zanosi, ono, ja, mi, ovo, ono. Na kraju to sve pustiš, čak i kao uspješan, jer to nigdje ne vodi. Želiš ono očinstvo, želiš onu pravu snagu koja dolazi iz dubine. Ja bih vas htio potaknuti. Trčite za Antiohijom. Trčite za Antiohijskim modelom. Tamo gdje ljudi sliče na Isusa. Niko nema ništa protiv čuda, ja trebam čuda želim se moliti za čuda. Ja govorim u jezicima, kaže Pavle, govorim u jezicima više od svih vas. Nije on protiv toga. Da pače, ali to nisu stvari za kojima mi trčimo, razumijete? To su stvari koje se događaju onda kada Isus postane naša veličanstvena obsesija. Kaže da su apostoli propovedili riječ, a da su ih čudesa i znakovi pratili. Pratili, oni nisu trčali za nje, oni su ih pratili. I to je ono što ja želim da se dogodi svakome od nas Beskoristan da, da, da dođemo do te razine Da možemo šta god da se desi Reći sa feelingom Ne ono zato što samo piš Nego ono unutra zna Ej, ma ja sam beskoristan Stuga, Ja sam samo činio što sam morao I stvarno slavo bovu I tako postajemo slobodni od velikog bremena Ko je bolji, ko je gori Ko je prije, ko je kasnije I ko je kakav A ko je, nije nikakav i tako dalje. O Bože moj, kad ovaj svijet promatram, znate vi tu pjesmu? Ne znate jer još niste bili ni duhovno u planu, kad se te, kad se te himne pjevale. Hoćemo pjevati, a? O, vidim ja da ovi iz Naftalina. Hoćemo, Naftalinci! Ester zna. Ajde, Ester. Stara kršćanska himna. Ej. O Bože moj, kad ovaj svijet promatram, koji ti silno stvori riječi u svom, to je tvoja verzija, ne znam to, nebeski svod, sve zvijezde kada gledam i silu kojom vladaš prirodom. Tad moja duša sretno slavi te, silni Bože, silni Bože. Tad moja duša sretno slavi te, silni Bože, silni Bože. I onda imaš u kutu našeg brata jednoga, neću ga imenovati, ono za zaškripi na orgulje i svi pjevamo, niko sluha nema, ali Bogu je to sve ugodno. Bitno da ga slajemo. Oči, hvala ti za tvoj riječ, hvala ti za tvoj poziv da postanemo kao Krist, oče. I ja nemam drugu riječ, osim da to moguće jedino ostvariti na način da stanemo pred tebe i kažemo, Bože, probudi u nama ove stvari, probudi u nama ove čežnje, probudi u nama ova strujanja, gospode, da strujimo prema tebi, da se želimo ispružati prema tebi, da tvoja slika u našim srcima bude najsnažnija, gospode, da se ona najsnažnije emitira u našem životu, gospode. Mi nismo protiv uspjeha, nismo protiv uspješnosti, ali nismo mi važni, ti si važan, gospode. Dovedi nas do te razine zrelosti. Dovedi nas do te slobode. Da u slobodi možemo slaviti ime Tvoje, a Ti čini ono što je volja Tvoje našim životima. Učini nas dovoljno snažnim, Gospode. Punima vjere da možemo i suka dvosikli mač. I da kažemo, oče, neka taj mač odvoji ono što ja želim od onog što Ti želiš, od onog što Tvoja riječ kaže. I daj nam snagu da postupimo po riječima Tvojim. Ja blagosiljam sada u crkvi, gospod, ovdje, duhovnu dječicu. Ja. ja, ti zahvaljam za one ljude koji si ti poslao u njihov život. Da ih upućuju, da ih uče, da im pomažu dok rastu, gospode. Hvala ti za duhovne mladiće u crkvi, gospode za one koji su duhovni mladići, za one koji još uvijek trče trku važnosti, uspješnosti i neuspješnosti. Bože, pomozi im da progledaju. Bože, otvori im oči, gospode. Otvori im oči koliko je uzaludan taj ego trip, koliko je to isprazna zemaljska utrka na zemaljskoj kilometraži, gospode. I stavi nas na pravu stazu, na taj put kojim se rijeđe ide, gospode. To je uzak put koji vodi u život. Daj da ga pronađemo, Bože. Budi nam milosti. Neka se ime Tvoje slavi u Tvojoj crkvi, Bože. Neka se Tvoje dijelo slavi u ovoj crkvi, u našim životima, kroz naše živote. Neka sve crkve budu zapaljene tvojim dijelom oče, jer je ono predivno u našim očima. U Isusovom imenu. Haleluja. Amen. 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 Mi ćemo ovaj, samo evo ostati još minuticu radi nekih informacija.